Više od 3 miliona osoba imat će pravo glasa na ovogodišnjim općim izborima u našoj zemlji. BiH građani će opet imati priliku izabrati one za koje smatraju da su najbolji politički predstavnici u državi, entitetima i kantonima. Iako bi svaki izbori trebali donijeti određene promjene, pojedini građani Tuzle su skeptični. Neki od njih čak i ne žele izaći na glasanje, jer smatraju da se stanje neće promijeniti na bolje. Takvog mišljenja je i Tuzla. Zlak Emir Arnautović. Izlazimo godinama, šta se promijenilo? Ništa. To je žalosno, vjerujte. Više i izlaziti i pričati o izborima. Ne znam zašto i dajete prostor, mediji daju izborima prostor. Eto, vjerujte, ja sam mlad i ovdje živim i ne razmišljam ni o odlasku. Moja su mi djeca tu i sve, ali to je, vjerujte, žalosno više. A mislite li da ove godine možda ima nekih kandidata koji bi mogli donijeti promijenu? Pa kako... Koji kandidati? Kad su ti kandidati već bili u svim mogućim strankama, izmijenjali sve moguće stranke i sad se pojavljuju nekim novim i daju nama neke nove ideje, a bili u strankama koje su i vladajuće i koje su na vlasti u godinama već. S druge strane, iako dosta stariji, Juso Avdić će izaći na izbore. Smatra da bi do promjena na bolje moglo doći samo ukoliko na vlast dođu nove osobe. Sve živite, ovo pomest. Ovi stari političari, nove dove djecu, koji su graditelji da budu društva, odnosno nosioci progresivnih društvenih promjena. To ti je da zdravstvo, prosvjetu, privredu. Hoću, izaću. Izaću na izbore, obavezno. Trebaju nam promjene? Pa trebaju promjene, ali koliko će se promijeniti ljudi koji vode, to je posebno pitanje. Kad svaki izbor i sve isti ljudi, a različite stranke. Hoćete izaći na opće izbore? Vidjet ću, razmislit ću. Zašto? Pa zato što nije ništa bolje do sada i neće biti kad bolje. Da bi do promjena ipak moglo doći, barem kada je u pitanju izborni proces, svjedoče nove izmjene izbornog zakona, prema kojima bi ovogodišnji opći izbori trebali biti pošteniji u odnosu na prethodne, a dvije su najznačajnije. Po prvi puta paravani za glasanje će biti okrenuti prema biračkim odborima, odnosno birački odbori će gledati u leđa glasača. Druga, isto tako vrlo značajna izmjena jeste ta da svaki glasački listić mora biti ovjeren štambiljem i ovjeren potpisom ovlaštenog člana biračkog odbora. Ovim putem želim da pozovem naše građane da prilikom preuzimanja glasačkih listića provjere da li je svaki preuzeti glasački listić ovjeren štambiljem i potpisom člana biračkog odbora. Osim ovih, ima i drugih promjena koje se odnose na osobe kojima treba pomoć pri glasanju. Ukoliko osoba zbog određenog zdravstvenog problema ne može sama pristupiti glasanju, potrebno je da za to ima dokaz od ljekara. Imaju posebne obrasce, znači koje će morati popuniti to lice koje pruža pomoć, na primjer slabovidnom licu, a novina je da će lica koja trebaju pomoć drugog lica pri glasanju morati imati određen dokaz. Smatramo da u situacijama gdje je očigledno da je određenom licu potrebna pomoć drugog lica, da neće biti potrebno, znači, da donosi određen dokaz, u ostalim slučajima je to potrebno. Iako je ostalo malo vremena, Kravić dodaje da je Gradska izborna komisija u potpunosti spremna za predstojeće izbore. Članovi biračkih odbora, kao i mobilni timovi, su imenovani, a spreman je i spisak biračkih mjesta. Želim pozvati naše građane da prije nego što krenu na izbore, znači provjere da li je došlo do promjene njihovog biračkog mjesta, to mogu uraditi već danas putem telefona 035 307 394, također putem web stranice Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine, tab da li ste registrovani, unošenjem imena, prezimena i matičnog broja. Na dan općih izbora sva biračka mjesta u Tuzli bit će otvorena od 7 do 19 sati.